kapitalni projekt Republike Hrvatske koji je za našu županiju od iznimnog značaja, Pelješki most, čija gradnja je u punom jeku, mogao bi još jednom naći se u problemima. Naime, financijska konstrukcija ovog strateškog objekta dogovorena je uz sudjelovanje Europske unije s 85% bespovratnih sredstava ili 357 milijuna eura uz preostalih 15% ili 70 milijuna eura koje mora osigurati Republika Hrvatska. Hrvatska vlada ova je sredstva odlučila osigurati kreditom kod Europske investicijske banke i pregovori su u tijeku. Novi trenutak je uvjet za kredit koji se odnosi na izradu studije o ekonomskoj isplativosti mosta, koja bi trebala imati ocjenu 7, a ne do sadašnjih najviših mogućih 5,89. Je li ovaj teško ostvariv zahtjev plod nezadovoljstva činjenicom da europski novac odlazi u Kinu odabirom kineske tvrtke za izvođača radova, tek će se vidjeti. A u međuvremenu Vlada Republike Hrvatske razmatra mogućnost otvaranja pregovora s komercijalnim bankama i HABOR-om, koji su zainteresirani za ovaj projekt. Ugovor o kreditiranju po pisanju Jutarnjeg lista trebao bi biti potpisan do završetka ugovora s izvođačem radova. Prema podacima Agencije za znanost i visoko obrazovanje, pravo upisa na preddiplomske, stručne i integrirane studijske programe na visokim učilištima u ljetnom upisnom roku ostvarilo je nešto više od 24.000 kandidata. Iz Nacionalnog informacijskog sustava prijave na visoka učilišta, slobodnih mjesta na redovnim studijima javnih sveučilišta ostalo je i za jesenski rok. Na sveučilištu u Dubrovniku ostalo je 260 slobodnih mjesta, a prijave na studijske programe započet će 23. srpnja i trajati do 17. rujna. Zavod za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije obavio je i četvrto redovno ispitivanje mora za kupanje na 118 plaža u razdoblju od 1. do 11. srpnja ove godine. Na 116 plaža more odgovara uvjetima uredbe o kakvoći mora za kupanje, a utvrđena su dva iznenadna onečišćenja. Na plaži hotela Libertas Rixos nakon dodatnog uzorkovanja prestalo je kratkotrajno onečišćenje, dok na plaži Donje Čelo na Kalamoti onečišćenje je i dalje prisutno i more ne udovoljava uvjetima uredbe, te će se uzorkovanje nastaviti. Na 113 plaža more je ocjenjeno kao more izvrsne kakvoće, dok je more na plažama Žuljana, Duboka i Ušće Ploče ocjenjeno dobrom ocjenom. U tjednu za nama na prometnicama Dubrovačko-neretvanske županije zabilježene su 22 prometne nesreće, jedna je osoba teže, a 20 ih je lakše ozlijeđeno. U 10 prometnih nesreća zabilježena je materijalna šteta. Iz Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske ističu kako su policijski službenici poduzeli 661 represivnu mjeru protiv počinitelja prometnih prekršaja, među kojima 191 prema osobama koje su prekoračile dopuštenu brzinu kretanja, 32 osobe su sankcionirane zbog vožnje u alkoholiziranom stanju i čak 34 zbog nepropisne uporabe mobitela tijekom vožnje. Sve najvažnije vijesti ne propustite pogledati i sutra od 18 sati u središnjoj informativnoj emisiji Dnevnik, dok od 22 sata u sklopu filmskog ljeta pogledajte igrani film Završna bitka. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.